što su predavanja, kao što vidite, kao što ste vidjeli iz programa, naš današnji predavač profesor Ivo Kanjković, redoviti profesor na katedri za hrvatski standardni jezik na fakultetu u Zagrebu. Profesor Kanjković je na istom fakultetu završio i studiju kokanjice književnosti, komparativne književnosti, magistrirao s temom koordinacije i glavnim doktorski rad s temom sintaktička ključna pozicija u hrvatskom književnom jeziku. Profesor je sudionik niza stručnih i znanstvenih skupova u zemlji i inozemstvu i držao je niz predavanja na sveučilištima u Norveškoj, Danskoj, Njemačkoj, Francuskoj, Austriji te na sveučilištima u nama susjednim zemljama. Profesor Kanjković je također u posljednjih 10 godina angažiran na našoj slavističkoj školi, prvo kao lektor, potom kao dugogodišnji predavač, voditelj škole i priređivač jezikoslovnog ciklusa predavanja. U svojoj bogatoj, svom bogatom znanstvenom opusu profesor je napisao 20 autorskih knjiga, neki su objavljeni više izdanja, te nekoliko stotina raznolikih znanstvenih i stručnih radova, priredio također veći broj knjiga za tisak, a njegova se znanstvena djelatnost može na neki način sistematizirati i podijeliti u nekoliko segmenata, to je prije svega sintaksa hrvatskog standardnog jezika, potom povijest hrvatskog jezika, jezikoslovlja, jezik kraljevaca Bosne i Srebrne, te novotivistička problematika i... Mi nastavljamo s ovim našim blokom koji se tiče jezične politike. U odnosu na jučerašnje predavanje, mi ćemo se pomaknuti za cijelo stoljeće unatrag. Dakle, pa ćemo krenuti negdje od kraja 19. stoljeća, odnosno od početka 20. stoljeća i razmotriti neke osnovne događaje, tendencije, političke situacije, jezične publikacije i tako dalje u tom razdoblju i upozoriti na neke razvojne tendencije vezane za hrvatski standardni jezik. Treba reći da od 80. godina pa do kraja 19. stoljeća hrvatskom jezično-političkom scenom posve dominiraju takozvani hrvatski vukovci, po čijoj je standardno-jezičnoj koncepciji za osnovicu standardnog jezika izabran novoštokavski dijalekt, kakav je u svojim djelima zabilježio i kodificirao Vuk Stepanović Karadžić. Dijalektološki je to, dakle, idiom koji je vezan uglavnom za područje istočne Hercegovine. Vukovci u to doba u Hrvatskoj drže vrlo visoka mjesta i u politici, i na Zagrebačkom sveučilištu, i u Jugoslavenskoj akademiji. Ta je dominacija osobito izražena nakon 1883. godine, kad na vlast dolaze takozvani unionisti ili mađaroni u Hrvatskoj, dakle politička stranka, izrazito sklona Mađarima, dakle u opoziciji prema takozvanim narodnjacima, kojima su pripadali i neki od najuglednijih hrvatskih vukovaca, posebno treba spomenuti imena Armina Pavića, koji je bio prvi profesor hrvatskog jezika na Zagrebačkom sveučilištu od 1877. godine, te Tomo Maretić, daleko najugledniji i jedan od najtvrdokornijih hrvatskih vukovaca. Vukovci u to vrijeme, dakle od 80. godina nadalje, objavljuju i najutjecajnija jezikoslovna djela. A to su ponajprije hrvatski pravopis Ivana Broza 1892. godine, zatim gramatika i stilistika hrvatskoga ili srpskoga književnog jezika 1899. godine Tome Maretića i iste godine jedna za srednje škole prilagođena gramatika istoga autora pod nazivom Gramatika hrvatskog jezika za niže razrede srednjih škola.
I napokon izdaju Vukovci i riječnik hrvatskog jezika u dva sveska, Franje Ivekovića i Ivana Broza, na samom početku 20. stoljeća, dakle 1901. godine. Osim toga, oni su bili urednici ili suradnici i riječnika hrvatskog ili srpskog jezika Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, koji je pokrenuo i prvi uređivao srpski jezikoslovac Đuro Daničić, koji je postao i tajnik akademije, a od 1883. uređivao je taj riječnik Vukovac Pero Budmani, a zatim vrlo dugo, zapravo najduže, spomenuti Tomo Marjanić. Vukovci također objavljuju u to vrijeme i gimnazijske priručnike, najviše ih je objavio Vukovac Mirko Divković, a pišu i jezično-savjetničke članke po novinama i časopisima. Posebno su u tome marni bili Ivan Broz i Tomo Maretić sa svojim takozvanim filologičkim iverijem i filologičkim sitnicama. Hrvatski Vukovci dobivaju povremeno podršku čak i iz inozemstva, posebno recimo od Vatroslava Jagića iz Beča, a vrlo su u to doba rijetki oni koji kritiziraju njihovu djelatnost ili pojedina njihova djela ili njihov uopće jezikoslovni koncept, kao što je bio recimo Antun Radić, koji je oštro kritizirao i Maretićevu gramatiku i spomenuti Iveković Brozov riječnik iz 1901. godine. Dominacija, dakle, hrvatskih Vukovaca, dakle, strogih sljedbenika učenja Vuka Stefanovića Karadžića, nastavlja se i u prvim dvama desetljećima 20. stoljeća. Izlaze nova izdanja Brozova fonološki koncipiranoga hrvatskog pravopisa, koji od trećeg izdanja iz 1904. godine priređuje Dragutin Boranić, najprije kao Broz Boranićev pravopis, pa kasnije kao Boranićev pravopis. Zatim nova izdanja Maretićeve školske gramatike, koja od trećeg izdanja iz 1906. izlazi pod naslovom Hrvatska ili Srpska gramatika za srednje škole, a objavljuju se i nova jezično-savjetnička djela, od kojih su najvažniji Barbarizmi u hrvatskom jeziku 1904. godine Vatroslava Rožića i Branič jezika hrvatskoga iz 1911. godine Nikole Andrića. Godine 1905. Maretićeva školska gramatika dobiva i dobru dostojnu konkurenciju u gramatici hrvatskog jezika za ženski licej, preparandije i navikim škole Josipa Lošica. U političkom životu Hrvatske početkom 20. stoljeća prestaje pomalo dominacija spomenutih unionista Mađarona, posebno nakon uzmaka bana Karolja Kuena Hedervarija 1903. godine, a jača pokret jugoslavenske orijentacije ili takozvana politika novoga kursa ili politika novoga smjera, kojom izrazito dominiraju težnje prema izlasku iz Austro-Ugarske monarhije i ujedinjenju, kako se tada govorilo, s jednokrvnom braćom, to znači u prvom redu sa Srbima i Slovencima. Jugoslavenstvo, odnosno unitarizam u jezičnoj politici, do punoga izražaja dolazi već 1913. godine, kad je vrlo poznati i ugledni sveučilišni profesor i poznavatelje književne teorije i povijesti Jovan Skerlić u Beogradu održao predavanje pod naslovom Istočno ili Južno narečje. U tom predavanju Skerlić predlaže hrvatsko-srpsko jezično i pravopisno ujedinjenje temeljeno na kompromisu po kojem bi se s jedne strane, to jest sa hrvatske strane, žrtvovala i jekavica u korist ekavice, a s druge strane, to jest sa srpske strane,
žrtvovala ćirilica u korist latinice. Skerničevi argumenti u prilog istočnom narječju, to jest ekavici, bili su, između ostaloga, da tim narječjem govori, kako je on rekao, veći i jači deo srpsko-hrvatskog naroda, da je istočno narječje jednostavnije i prikladnije za poeziju, da je ono ekspanzivno, ili kako je rekao sam Skerlić, da ima silu stvari uzase, odnosno da ono samo sobom pobeđuje i potiskuje južno narječje. To je predavanje potaklo poznatu anketu objavljenu u Srpskom književnom glasniku pod naslovom Anketa o južnom ili istočnom narječju u srpsko-hrvatskoj književnosti 1914. godine, u kojoj je veći broj hrvatskih, srpskih i slovenskih jezikoslovaca, književnika i uopće javnih djelatnika iznio svoje mišljenje o Skerlićevu prijedlogu jezičnog ujedinjenja. Od sudionika ankete s hrvatske strane jedni su branili južno narječje, to jest i ekavicu, na primjer Pramo Supilo ili ovaj Dubrovčanin Ivo Vojnović, drugi su zagovarali status obaju narječja kakav je bio i prije ankete, uglavnom jezikoslovci, i to Tomo Maretić, Milan Rešetar, Petar Skokrec, a treći su oštro i beskompromisno zagovarali ekavicu, pogotovo književnici. Osobito se u tome isticali Vladimir Čerina, Milan Marjanović i Josip Smodlaka. Skerlićeva anketa uskoro je međutim gotovo zaboravljena, ponajviše zbog naglo razbuktaloga Prvoga svjetskog rata. Ali se duh jezičnog unitarizma i u ratu širio Hrvatsko, posebno među književnicima, prije svega među pjesnicima. Pa je više od 30 njih aktivno sudjelovalo u pokretu poznatom pod imenom hrvatskih mladoekavaca i svoja djela neko vrijeme objavljivalo ekavsko. Među njima su bila i tako istaknuta imena kao što su Ivo Andrić, Antun Varac, Dobriša Cesarić, Gustav Krklec, Miroslav Krleža, Antun Branko Šimić, Augustin Ujević, dakle najuglednija književna, odnosno pogotovo pjesnička imena onoga vremena. Mladoekavski pokret počeo je međutim gubiti na intenzitetu nakon Vidovdanskog ustava iz 1921. godine, a njegov nagli i definitivni kraj obilježili su hici u Beogradskoj skupštini na hrvatske zastupnike u toj skupštini, nakon čega je velika većina mladoekavaca i ekavizirala svoje ekavski objavljene tekstove i nadalje, naravno, objavljivala isključivo i ekavski. Izuzetak je prije svega Ivo Andrić, koji je do kraja ustrajao na ekavici, kao što znate, i recimo Antun Branko Šimić iz praktičnih razloga je u međuvremenu umro, pa nije uspio i ekavizirati. Nakon ujedinjenja 1918. godine hrvatsku političku i intelektualnu klimu obilježavaju veliki zanosi zbog zajedničke države, koji dakako pospješuju i procese jezične unitarizacije. Te procese vrlo dobro ilustrira predavanje Nikole Andrića, održano ne bilo gdje, nego na glavnoj skupštini Društva hrvatskih književnika 1919. godine pod naslovom Jedan narod treba jednu književnost da ima. U tom se predavanju Andrić, dakle Nikola Andrić, ne Ivo Andrić, između ostaloga zalaže i za to da bude, citiram, od Subotice do Cetinja jedan jezik i jedna knjiga, jedno izdanje koje će se kupovati i čitati bez razlike u azbuci i narječju,
od Beograda do Varaždina, od Skopja do Splita. Završen citat. Što više, zalaže se za to da Srbi ostanu kod Rekavice, a da ćirilicu zadrže u crkvi, te da i Hrvati prime rekavštinu u jezik, a čak i to ćirilicu u crkvu. Dok bi se latinica kao predstavnica svjetske kulture prihvatila na cijelom području državnog i kulturnog života. Kad je riječ o toj spomenutoj ćirilici, treba reći da je zajednička vlada već 1918. godine proglasila ravnopravnost latinice i ćirilice na cijelom državnom teritoriju. Ali da se u praksi u ime te ravnopravnosti vrlo često u hrvatskim krajevima nametala ćirilica, a potiskivala latinica. Zato je na primjer u Zagrebačkom obzoru 1923. godine zabilježeno i sljedeće. Citiram. Kad Srbin govori o ravnopravnosti latinice i ćirilice, onda to znači da Srbi ne smiju pisati latinicom, a da Hrvati moraju pisati ćirilicom. Je li tako doista bilo ili to pretjerano, ali zabilježeno je, dakle, 1923. godine u obzoru. Velikih je promjena nakon ujedinjenja iz 1918. bilo i u području toponimije i antroponimije. Tako je, na primjer, državna uprava počela jugoslavenizirati, tako da kažete, imena naseljenih mjesta, osobito onih njemačkoga, mađarskoga ili turskoga porijekla. Pa je, na primjer, Karlsdorf postao Karađorđevo, Alajbegovci su postali Petrovo selo, Rudolfštal je postao Aleksandrovac, Pardan je postao Jaša Tomić itd. itd. Što više, u jedan od zemljovida kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca, kako se novo osnovana država najprije zvala, uneseni su čak i toponimi Sveti Jovan za Sutivan na Braču i Sveti Đorđe za Sučuraj na Hvaru. Na području antroponimije odlukama državnih vlasti odobravale su se promjene politički nepoćudnih prezimena također, opet posebno onih njemačkoga i mađarskoga podrijetla. Pa je tako, na primjer, Deutsch postao Dragić, Grünwald je postao Gorjan, Hiršl je postao Jelenić, Kohn je postao Svečenski, Nađ je postao Tomšić itd. itd. Vidovdanskim ustavom iz 1921. godine nastupa razdoblje otvorene i vrlo grube centralizacije jezika, koja se ogleda već i u činjenici da je službenim jezikom kraljevine, ovaj put ne kraljevstva nego kraljevine, Srba, Hrvata i Slovenaca proglašen srpsko-hrvatsko-slovenački jezik. U priručnicima za učenje jezika takva centralistička, odnosno integralistička koncepcija najviše je došla do izražaja u inače srpskim jezikom pisanoj knjizi Frane Poljanca, Pregled historije srpsko-hrvatskog književnog jezika, koja je prvi put objavljena u Sarajevu 1929. a u četvrtom zagrebačkom izdanju objavljena je pod naslovom Historija srpsko-hrvatsko-slovenačkog književnog jezika s pregledom naših dijalekata i istorijskom čitankom za više razrede srednjih škola. Ta je, dakle, i takva centralizacija bila osobito naglašena u novom zakonodavstvu kraljevine, kojim je sustavno nametano srbijansko nazivlje na različitim područjima, osobito na administrativnom i pravnom području. Te su se tendencije u Hrvatskoj dakako osjećale i prije Vidovdanskog ustava, pa je tako u časopisu Hrvat već 1919. godine zabilježeno
Kako iz Beograda stižu ukazi i uredbe koje mnogi u Hrvatskoj uopće ne razumiju, te kako u novinama ima takvih tuđih riječi, osobito ruskih, turskih, te arkaizama, koji su nerazumljivi ne samo prostu čovjeku, nego i na obraženom, citiram iz tog časopisa Hrvata. Takva, dakle, rekao bih, drastična čak jezična politika u Hrvatskoj je naravno naišla na relativno snažan otpor, pa je čak i dotada gorljivi zagovornik jezičnog jedinstva, već spomenuti Nikola Andrić, dakle ona jedan narod treba jednu književnost da ima, počeo pisati članke protiv srbizacije. I to u posebnoj Obzorovoj rubrici za 23. godinu pod naslovom Beograd nam kvari jezik. A nešto kasnije, 27. godine, i u posebnom članku objavljenom u Hrvatskom kolu pod naslovom Koje nam beogradske riječi ne trebaju. U takvoj atmosferi čak su i najuporniji hrvatski vukovci, kakav je bio već spomenuti Tomo Maretić, bar donekle počeli štititi hrvatske jezične posebnosti, a odustajati od slijepoga povođenja za svim što su rekli Vuk Karadžić i Đuro Daničić. Svjedoči o tome na svoj način i Maretićev jezični savjetnik iz 1924. godine, koji je u Hrvatskoj bio relativno dobro primljen, unatoč tomu što je predgovor tomu dijelu pod naslovom Pristup pisan ekavski. Dobro je primljeno posebno to što Maretić u njemu, u savjetniku, proskribira po velik broj tipičnih, kako se tada govorilo, beogradskih specijaliteta, kao što su prisajediniti, preduprediti, saobraziti, izdejstvovati, vaspitati, moreus, zapeta, saurednik itd. Savjetnik je unatoč tomu naišao na brojne kritike s hrvatske strane, jer je Maretiću osim ekavskoga predgovora zamjereno na primjer to što je ostavio prevelik broj dvostrukosti. Ostavio je na primjer dvostrukost dvojba i sumnja, haos i kaos, karakter i karakter, jastreb i jastrije, minut i minuta, osnov i osnova, zrak i vazduh ili uzduh itd. Te što je u dosta slučajeva zagovarao internacionalizme umjesto hrvatskih riječi, posebno onih koje su vukovci smatrali šulekizmima, to jest nespretno načinjenim novokovanicama. Naprimjer, zagovarao je klavir umjesto glasovir, muziku umjesto glazbe, filijalu umjesto podružnice, policista umjesto redara, režisera umjesto redatelja itd. Time je prvi put, dakle, nakon ujedinjenja, nakon 10 godina, dakle od 18. ovo je 28. prvi put javno pokrenuto pitanje ravnopravnosti hrvatskoga jezika. A uskoro nakon toga objavljen je i prvi članak o posebnosti hrvatskoga jezika pod nedvosmislenim naslovom Postoji li posebni hrvatski jezik? Autor je inače u filološkim krugovima slabo poznati Miroslav Andrić. Nakon svega što je ovdje bilo rečeno, nije nimalo neočekivano da se jezična unitarizacija 20. godina 20. stoljeća proširila i na područje pravopisa. U Hrvatskoj je naime vrijedio pravopis hrvatskoga ili srpskoga jezika Dragutina Boranića iz 1921. godine. A u Srbiji od 1923. godine pravopis srpsko-hrvatskog književnog jezika najvećeg srpskog jezikoslovca Aleksandra Belića. Kako su se ti pravopisi razlikovali u relativno dosta pojedinosti, posebno na primjer u interpunkciji, jeli, ovaj je imao, Boranić je pravopis je imao ovu interpunkciju njemačkog tipa, dakle, takozvanu gramatičku interpunkciju, a Belićev je imao onu interpunkciju koju zovemo logičkom ili nekad stilističkom itd. Kao koja će kasnije onda prevladati, osobito nakon novosrpskog pravopisa i kod Hrvata.
I razlikovali su se, recimo, u stupnju fonetizacije, tako se, na primjer, po Goraničevom propisu se pisalo predsjednik sa D, a kod Belića, u Belićevom propisu se pisalo predsjednik sa T. Dakle, kako je bilo takvih razlika relativno dosta, odlučeno je na najvišoj razini da se poradi na uklanjanju tih razlika. Zadatak da pripremi osnovne smjernice za dogovorni pravopis dobio je, dakako, Aleksandar Belić, a zatim je 1927. godine osnovan poseban odbor za uklanjanje, pravopisnih razlika, u koji su osim Belića sa srpske strane imenovani Ljubomir Stojanović, zatim Rus Stjepan Kuljbakin, Slovenac Fran Ramuš i Hrvati Tomo Maretić, Milan Rešetar i Dragutin Boranić. Rešetara je kasnije zamijenio Stjepan Ivšić. Pravopisnu reformu koju je sročio spomenuti odbor, poznatu pod imenom Pravopisno uputstvo, službeno je svojim rješenjem 1929. godine proglasio sam tadašnji ministar prosvjete Božidar Maksimović, inače poznat pod nadimkom Gundak. Osim dogovornog pravopisa, uskoro se između 1932. i 1934. godine poradilo i na dogovornoj srednjoškolskoj terminologiji, posebno gramatičkoj, zoološkoj, književnoj i botaničkoj. U svim tim nastojanjima po najvažniju je ulogu preuzeo novo osnovani časopis lingvističkog društva u Beogradu, koji je počeo izlaziti 1932. godine pod imenom Naš jezik, koji izlazi i danas, a pod uredništvom Aleksandra Belića. Unitarni bio vrlo razvijen kod Hrvata i mislim da pače. Mnogi su to s oduševljenjem prihvaćali, uključujući i Prelazak na Jadran. A pardon, a kako gledate onda recimo na jezik vojvođanskih Srba, recimo Zmaja Jove Varmića, pa gledate poslije Nušića koji se sprdao sa tim stranim riječima u srpskom jeziku, njemu je to jako smetalo recimo. Pa dobro, to su već nekakve, kako bi rekao, književne obrade, književni pristupi, ili to, sad, to se ne može smatrati nekim ozbiljnijim prilozima za neku standardizaciju. Dakle, povremeno je bilo i kod Srba, naravno, otpora prema stranim elementima i tako pisalo se dosta u posljednje vrijeme, ali globalno govoreći, srpska jezična politika bila je znatno labilnija u vrijeme borova. Hrvatska se više oslanjala na ovu srednjoevropsku, dakle, mađarsku, slovačku, mađarsku, češku, jeli, dijelom njemačku, jeli. A Srbi su slični u tome, recimo, englezima.